Ajmo, patamo ovo doli sjesti, brat. Ajde sjedemo ovdje doli. Aj, Bog ti dao. Aj, sjedi, odkaj nekade. Osjedi. Neka, evo oćeli buzi. Nekade, braća draga. Bog ti dao. Draga. Treba malo, ja pjevam. Nekade, sjedi ovdje. Sjedi ovdje, kaže, sjedi. Od pečka! Kaži pare! Nema para, materim! Nema Boga mi! Kola! Kola dole! Nema Boga mi para! Kola! Oj, brate, dragi. Ja vas sad moram popiti. Pate, on će nas popiti! Popće nas Boga mi! Brate, mili. Kako se zoveš? Pate, brate, mili. Ja tebe sad ne mogu ubiti ako mi se mati zove. Kako se zoveš? Đulaga, ali jebom ti mater ako mi svi ne zovu Fate!